Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Na početku smo nedjeljnog dnevnika. Ova nedjelja je u Vinkovcima posebna. Baš kao i svake godine kada u nedjeljnom svečanom mimohodu ulicama grada prođe raskoš i bogatstvo hrvatske tradicijske kulture. Tisuće sudionika i gledatelja uživalo je i ovoga puta na 51. Vinkovačkim jesenima. Više u središnjoj temi nedjeljnog dnevnika. S buđenjem jutra Vinkovčani kažu da su, s obzirom na najavu vremenske prognoze, prvo pogledali ka nebu. E pa i ja sam. A znate od kuda sam došla? Iz Istre. U moje rodne Vinkovce i toliko sam sretna i zadovoljna. Nema Vinkovčane koji nije molio da ne pada kiša. Molitve su uslišane pa je veličanstvena povorka sastavljena od čuvara tradicije mogla krenuti. A u povorci 75 kulturno-umjetničkih društava iz cijele Hrvatske, ali i inozemstva. Posljednje minute prije početka čaju i ovogodišnjeg 51. mimohoda Aleksandar Nović iskoristio je kako bi još jednom sve provjerio i uvjerio se da sve teče prema dogovoru i planu. Sve je spremno za mimohod 51. Vinkovačkih jeseni i da pokažemo sve bogatstvo naše tradicijske bogate kulture koju ćemo čuvati dok je nas, bit će i šokaca i folklora i tradicije. Potvrdili su to i kuburaši pucajući iz kubura, a znak da se divojke, momci, snaše i bače mogu gizdati ulicama grada, odjeveni u tradicijsko ruho, dao je predsjednik organizacijskog odbora Mladen Karlić. Poželio je brojnim gostima ugodan boravak u gradu. Cijenjeni prijatelji, evo izuzetna mi je čast da vas još jedanput pozdraviti u lijepo nedjeljno jutro. Na početku najsvečanijeg dijela 51. Vinkovačkih jeseni svečanog mimohoda, na kojem ćemo još jedanput pokazati sav sjaj, bogatstvo, ljepotu hrvatske tradicijske kulture, pokazati ono pravo hrvatsko zajedništvo kroz hrvatsku tradicijsku kulturu, pokazati ono najljepše u Hrvatskoj, pokazati dokaze da je hrvatski narod jedan od najstarijih naroda na tlu Europe. Zato neka svečan mimohod 51. Vinkovačkih jeseni i regija Konjskih zapriga krene. Što je gotovo 3000 sudionika mimohoda s nestrpljenjem dočekalo. Mažuretkinje, puhački orkestar, a zatim barjaktari sa zastavama Hrvatske, Županije, grada, Vinkovačkih jeseni. Karlo iz Ravnih Kotara nosio je zastavu jeseni. A takav je dogovor bio, pošto sam jedini dečko u kudu, od mlađih naravno, onda je mene dopalo. Osjećaj. Ponos. S istim ponosom i ova dugorešanka obavila je svoju zadaću. Ja sam Mateja i veliko mi je zadovoljstvo što mogu u ime Kuda Paurija nositi ovo znakovlje Vinkovačkih jeseni. Sudjelovati na mimohodu kojega mnogi nazivaju krunom Vinkovačkih jeseni, čast je svakom folklorašu, sviraču, čuvaru tradicije, ali i onima koji se natječu na raznim manifestacijama. Mladosti i ljepota iz Mikanovaca, na zimskom spremanju Antinu, na kraljici u Tordicima. Svakako,
Tu su i vinkovački šokački rodovi, kao jamac šokačke opstojnosti u gradu na Bosutu, ali i najljepše znakovlje Vinkovaca. Pa to je jedan poseban ponos i radost ovo hodanje mimohod i vidjeti toliki narod, tolike ljude koji su se skupili, koji to vole, koji to nose u srcu, koji žele to vidjeti i onda smo i mi zadovoljni. Vinkovački šokački rodovi se osjećaju kao domaćini i oni to sa svim srcem hoće i žele i vole pokazati i prikazati ovom narodu koji se tu pojavio. I sve vas je više i više upimo. Pa evo, vidjeli ste koliko mi mladih imamo ispred i u kolicima i to znači da budućnost Vinkovačkih jeseni je zagarantirana. Evo, a i šokaca u Vinkovci. I šokaca, tako je, to prvenstveno. A pokazali su Vinkovci i svoj građanski štih. Bez toga također nije se mogao zamisliti mimohod. Jednako kao i bez zvuka samice. Pjesma i pocikivanje čula se na sve strane. Svako kulturno-umjetničko društvo, jedna slika, jedna tradicijska priča. Zvone zvona crkve svete klare, zvone zvona crkve svete klare, čuvaj Bože Vinkovce stare i u njima vesele večare. Naše društvo je jedno od najbrojnijih, najaktivnijih u Vukovarsko-srijemskoj županiji i ove godine smo i pobjednik Smotre folklora, znači na folklornim večerima, i zaista nam je bila čast otvoriti svečane mimohode. A kako se pobjednici osjećaju u mimohodu? Pa lijepo, mi uvijek rado dolazimo na Vinkovačke jeseni. Ovo je 50. sudjelovanje KUD-a iz Starih Mikanovaca na Vinkovačkim jesenima, samo na prvima nismo bili, sve ostale smo tu. I divan je kiseni se. Ova nošnja se sastoji od podsuknje, suknje, kecelje i ima tkanicu i nošnja je vezana sa ručnim radom. Po prvi puta smo na jesenima, također smo ove godine prvi puta nastupali na 19. smotri izvornog folklora u Martinskoj Vesi. Nama je ovo velika čast i mi smo tu prvi puta, ove su sve starije gospođe i one su toliko bile sretne i oduševljene, evo, i nadamo se da ćemo naš kraj predstaviti u najboljem svijetlu. Dojmovi? Prelijepo. Prvi put smo ovdje, jako nam je lijepo. Hvala vam što ste naši domaćini. Srce Slavonije, evo, rekla bi tako. Vinkovci. Da, Vinkovci, naravno. Mi smo ti koji ćemo, nadam se, dalje prenositi ovu tradiciju. Naša nošnja se odlikuje čistoćom i bjelinom. Ovo je milina za srce i dušu. Doista. Jedan jako lijepi osjećaj za svakog folkloraša. Zaplesala se na ulicama Vinkovaca i Hercegovačka trusa, zahvaljujući vrijednim članovima Mostarskog hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Rodoč. To su naši hercegovački koraci i trusa. To je sinonim za jednu čvrstoću, jednu hrabrost, jedno vrijeme u kojem je bilo teško, ali se opstalo. To je mjesto kamena, mjesto suše, ali mjesto borbe. Svi ćemo je, i ja biti brava. U povorci su se mogli vidjeti i Hrvati iz dijaspore. Mimohod su uljepšali članovi kulturno-umjetničkog društva koje djeluje i radi u Lincu u Austriji i okuplja brojne iseljenike. Njeguju dakle baštinu svojih roditelja, svojih djedova, baka, a evo mi smo ovdje u austrijskoj nošnji, dakle poštivamo kulturu zemlje u kojoj živimo. Svi koji su izašli na ulice kako bi uživali u mimohodu imali su samo riječi pohvale za viđeno. Dojmovi prekrasno. Trebamo čuvati ovu našu tradiciju jer ovo je zaista bogatstvo i puna srca sam ovdje. Fino, lijepo, stvarno lijepo. Prekrasno je, stvarno je lijepo. Svake godine sve više i sve ljepše. Sve bogatije.
A je se nešto posebno svidjelo? Pa ima dosta ovih stranih. Fenomenalno. Super, super, neočekivano. Super, lijepo, sve lijepo, nemamo. Da bude dugo godina ovako još. Prekrasno, zato smo i potegnuli iz Zagreba da vidimo ovaj spektakl. Odlično. Vaši dojmovi? Lijepo je, svaka čast. Super je. Ali trud je cijele godine. Evo, hvala svima učesnicima, posebno pozdrav gostima koji su došli iz daleka. To je lijepo. I ja samo još bi nešto. Mislim da Europa ni bogata Amerika nema ovo i nema. I tako je. Oni imaju novce, ali nemaju srce. Nemaju, da. Čaj, aj za kraj nešto. Živjeli! Nakon što su prošli folkloraši, krenuli su konjanici i svečano ukrašene konjske zaprege. U zapregama snaše, bače, divojke i momci. 23 zaprege su prošle gradom. Svaka na svoj način ukrašena. Satima se sređivalo jer ne može se na jesen ići, a da konji nisu uređeni, zaprega sređena, a usto i snaše i bače, divojke i momci odjeveni u najljepše ruho. Odmah nakon zaprega krenuli su jahači, njih 50. Među jahačima, odjevenim mahom u rubinu, bili su nadaleko poznati i županjski sarežani, ali i divojke, koje su rame uz rame jahale s konjanicima. Išli su jedni uz druge, gizdavo i ponosito, pronoseći ulicama grada tu neraskidivu vezu ljubav, Slavonca i konja. I ovaj 51. mimohod završio je velikim šokačkim kolom. U nastavku dnevnika donosimo pregled tek dijela brojnih događaja kojima su nazočile naše ekipe. Slijedi tjedni pregled zbivanja. Prema podacima sa 100% obrađenih redovitih biračkih mjesta koje je objavilo Državno izborno povjerenstvo, HDZ je na izvanrednim parlamentarnim izborima osvojio 61 mandat. Narodna koalicija 54, MOST 13, Živi zid 8, IDS 3, Bandić Milan 365, 2 mandata u Saboru, HDSSB 1 te nezavisna lista Željka Glasnovića također 1 mandat. Glasovalo je 52,59% od ukupnog broja onih sa pravom glasa. U petoj izbornoj jedinici pobjedu na prijevremenim parlamentarnim izborima odnio je HDZ sa svojim partnerima, osvojivši 47,11% glasova ili 8 mandata. Narodna koalicija osvojila je 25,22% glasova, odnosno 4 mandata, te MOST 1, kao i partneri Živog zida, Promijenimo Hrvatsku, također 1 mandat. Protekli vikend u Vinkovcima bio je u znaku gospodarstva i obrtništva. 3 dana trajao je sajam koji je okupio gospodarstvenike i obrtnike, stručnjake i sve zainteresirane za ovu najteže pogođenu granu u Republici Hrvatskoj od 2008. godine. Svoju šansu za približiti se potencijalnim gospodarskim suradnicima prepoznala su 43 izlagača, koliko ih je bilo u velikom šatoru na Trgu Vinkovačkih jeseni. Zadnjega dana najboljima su dodijeljene nagrade. Tako je Vinkovačka Spačva nagrađena za najbolju prezentaciju, tvrtka iz Privlake za najboljeg novog izlagača sajma, a za najbolje uređen službeni prostor nagradu su dobili Vinka i PIK Vinkovci. U organizaciji Agencije za razvoj Vukovarsko-srijemske županije HRAST održana je besplatna informativna radionica za poduzetnike te potencijalne prijavitelje projektnih prijava na javni poziv za bespovratna sredstva e-impuls. Putem ovog programa prihvatljivi prijavitelji mogu ostvariti sufinanciranje u iznosu do 65% za mala poduzeća te 85% za mikropoduzeća, odnosno minimalno 30.000 kuna do maksimalnih 300.000 kuna. Poziv se vodi kao privremeni otvoreni poziv na dostavu projektnih prijava s krajnjim rokom dostave projektnih prijava do 30. rujna 2016. godine. Ukupna sredstva potpore u e-impulsu bitno su povećana u odnosu na dosadašnji program, s 50 na čak 250 milijuna kuna.
Izaslanstvo 51. Vinkovačkih jeseni posjetilo je vječna počivališta utemeljitelja ove manifestacije. Vinkovačko izaslanstvo poklonilo se Antunu Liščiću, prvom predsjedniku Komisije za zaprege Vinkovačkih jeseni i istaknutom športskom i društvenom radniku. Zatim Karlu Žaniću, Mikiju Meštroviću, Nikoli Jukiću, Zvonku i Marku Matečiću, te Jozi Matakoviću i Antunu Bušiću. Priznanje za utemeljenje Vinkovačkih jeseni odana je i u Otoku na grobu Marcela Lončara. U Andrijaševcima položeni su vijenci na grob Đuke Smolčića, doživotnog počasnog predsjednika konjskih zapregara i konjanika. U Ivankovu i Starim Mikanovcima predstavnici organizatora su se poklonili još trojici zaslužnih za stvaranje tradicije Vinkovačkih jeseni: Ivanu Petričeviću, Grgi Matakoviću i Pavi Martinoviću. Odličan rezultat koji je HDZ polučio na izborima u Vukovarsko-srijemskoj županiji te analiza izbornih rezultata bile su teme o kojima se razgovaralo na konferenciji za novinare Županijskog odbora HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije. Kandidati kojima je ukazano povjerenje, a susretu s medijima nazočili su drugi s HDZ-ove liste u 5. izbornoj jedinici Dražen Milinković, 5. na listi Ivan Penava i 7. na listi Mladen Karlić, zahvalili su biračima na ukazanom povjerenju uz obećanje da će sve ono što su govorili u predizbornoj kampanji i realizirati. Rezultatima izbora iznimno su zadovoljni. Vinkovački kraj u velikom ratu, naziv je izložbe svečano otvorene u Vinkovačkom gradskom muzeju. Organizaciju izložbe potpisuju Državni arhiv u Vukovaru u suradnji s povijesno-športskim društvom Sokol Vinkovci. Postav progovara o graničarskom kraju u Prvom svjetskom ratu od 1914. te do 1918. godine. Nakon tjedan dana izvornih pjesama i plesa završila je županijska smotra izvornog folklora tradicionalne folklorne večeri, na kojima je ove godine nastupilo 45 kulturno-umjetničkih društava. Tročlana stručna komisija nije imala lak zadatak, no odluku su donijeli. Najbolji na ovogodišnjoj smotri bili su članovi Kuda Šokarija i Starih Mikanovaca, dok ih slijede Kud Tomislav iz Županje i Slavko Janković iz Šiškovaca. Komisija, koju su uz Novića činile muzikologinja Zdenka Ivanković i etnologinja Ljubica Gligorević, pratila je svaki element nastupa. Bogatim programom na velikoj pozornici u središtu grada svečano su otvorene 51. Vinkovačke jeseni. Vinkovačke jeseni su nastale prije 51 godinu zahvaljujući skupini vinkovačkih domoljuba koji su htjeli sačuvati od zaborava bogatu baštinu i običaje hrvatskog čovjeka. Scenarij svečanosti otvorenja, kao i niz godina do sada, napisala je profesorica Ana Cvenić i naslovila ga Večer oproštajna i donijela priču o momačkoj oproštajnoj večeri, ali nije ovdje reč o oproštaju mladog čovjeka od svoga mjesta, sela, kuće i Slavonije, kao što se to nažalost danas događa, već poglavito od lagodnog mladenačkog načina života, jer sutra se ženi i pred njim je sada novi život, puno ozbiljniji od onog kakvim je do sada živio. Bio je ovo Dnevnik Vinkovačke televizije. Hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Ostanite naravno i dalje uz naš program. Doviđenja.